joy of doing things and the joy of receiving things. Povjerenje. Smisao života. Nešto što je najbitnije na svijetu. Otvorenost. Moj sin. Porazumijevanje međusobno. Sloboda. Pojam veliki koji prikazuje osjećaje. Za mene je duboka povezanost, razumijevanje i podrška. Ja bih rekla da je naša snaga i pokretač kroz život. Toplina i sigurnost koju osjećam sa svojim voljenim. Nalazi se svuda oko nas.